Dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Na radnom sastanku u Vinkovcima susreli su se gradonačelnik Mladen Karlić i župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić. Tema sastanka bila je priprema projekata za financiranje iz trenutno otvorenih i budućih natječaja europskih fondova. Osim toga, župan i gradonačelnik obišli su radove na gradnji novog mosta kod obilaznice te novoj zgradi osnovne škole Ivana Mažuranića. Zajednički zapravo radimo na prekograničnoj suradnji na dva projekta koja smo realizirali i sad pripremamo dalje sa Srebrenikom treći projekt, a bit će još zainteresirani su i gradovi iz Republike Srbije, odnosno Vojvodine, koji bi htjeli s nama imati takvu suradnju, tako da možemo ostvariti evo sredstva koje bi nas zajednički trošili. Mislim da ima dosta tih projekata koje trebamo još protresti, definirati i najaviti koji ide u koji natječaj i što to slijedi vremenski u ovom periodu, da vidimo koliko su nam kadrovi spremni i koliko, da li će se moći pratiti svi projekti, ako ih više prođe, više bude, više projekt menadžera treba. Evo tu smo da ove prepreke maknemo i da bude što više toga pripremljeno. Na današnjoj sjednici Županijske skupštine donesene su odluke o dodjeli priznanja povodom Dana Županije. Također, razriješena su dužnosti dva od četiri do predsjednika Skupštine, Stjepan Lovrić iz HSLS-a i Branko Tušek iz SDP-a. Riječ je o usklađivanju statuta Županijske skupštine sa zakonom. A o aktualnom stanju u gospodarstvu govorio je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Situacija u odnosu na razdoblje od prije mjesec dana kada je župan izlagao na istu temu, istaknuto je, nije se značajno promijenila. Situacija danas u odnosu na prije mjesec dana nije lošija. To i parametri za deveti mjesec pokazuju gdje je u našoj županiji nezaposlenost smanjena u odnosu na deveti mjesec prošle godine za 5,3% ili točno danas ima 16.857 nezaposlenih. U Vinkovcima su se sinoć 10. godinu za redom okupili pripadnici treće dobi u okviru susreta umirovljenika Vukovarsko-srijemske županije, a u organizaciji Udruge umirovljenika Hrvatsko proljeće. Ova udruga broji više od 200 članova koji se rado okupljaju na sličnim događajima, a ovoga puta ugostili su i predstavnike resornog ministarstva koje kroz 90-ak programa koji obuhvaćaju oko 15.500 umirovljenika konstantno radi na omogućavanju kvalitetnijeg života najstarijim članovima društva. Međutim, programima je i 14 programa pomoći u kući, a otvorena su i 3 dnevna boravka u Otoku, Vukovaru i u općini Gunja. U ovoj Vukovarsko-srijemskoj županiji imamo 3200 korisnika i imamo 205 zaposlenih osoba, znači na području samo vaše županije. I tijekom od 2004. do danas ministarstvo je izdvojilo oko 65 milijuna kuna samo za ovu županiju. Stigli smo i do sporta. Malo nogometaši Vinkovaca bilježe još jedan dobar start sezone. Unatoč činjenici kako je igrački kadar doživio nemale promjene, izabranici trenera Ivana Karlića u 4 do sada odigrane utakmice upisali su 3 pobjede i 1 remi, te se s Ivankovom nalaze na samom vrhu prvenstvene ljestvice. Jedna cijela postava nam je otišla ili su povređeni. Igramo, raspolažemo sa 12 igrača koji se zaista trude maksimalno i rade dobro. I samo zahvaljujući tom što dobro radimo i što zaista se dečki zalažu i uče i dobro rade i zato smo u vrhu ljestvice, odnosno prvi smo sa Ivankom. Vrijeme sutra, ujutro i dio prije podneva većinom oblačno, poslije podne djelomice sunčano. Tek se rijetko magla i niski oblaci mogu zadržati i veći dio dana. Jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, najviša dnevna od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovim vijestima, poštovani gledatelji, do novih u 18 sati. Lijep vam pozdrav!